Njihova suradnja nam je velike pomoći neophodna zato što kabulska civilna policija, to su pripadnici koji su stalno na cesti. Oni su prisutni uvijek. Tako ako se bilo šta desi u Kabulu, oni su prvi koji nam mogu dati kvalitetnu informaciju što se je desilo vani, kakve su posljedice, koje su možda daljnje opasnosti i što treba poduzeti da se recimo mimoiđe ta nalazak na tu opasnost. Zato su nam bitni da s tu suradnju postižemo puno veći protok informacije, puno veći sigurno postrojbe. Svjedoci ste da je naša suradnja iz dana u dan sve bolja. Hrvatski prijatelji održali su trodnevni tečaj našim časnicima o radu u operativnom središtu i orijentaciji. Vjerujem kako će nam to biti od velike koristi. Nadamo se da će naša međusobna suradnja u budućnosti biti još intenzivnija. Preventivna zdravstvena zaštita hrvatskih vojnika u Kabulu je također element kojemu se pridaje iznimna važnost. Cijepljenja su redovita, mjere osobne zaštite na najvišoj razini. Stopa oboljevanja od zaraznih bolesti među osobljem ISAF-a dosta niska, upravo zahvaljujući provedbi preventivnih mjera. Za razliku od zaraznih bolesti u civilnoj populaciji, Afganistan je jedna od zemalja sa najvišom stopom poboljevanja od zaraznih bolesti. Inače je Afganistan među prvim zemljama po broju oboljelih od malarije svake godine. Za prošlu godinu se procjenjuje da je broj oboljelih bio negdje oko 400.000, to je jako veliki broj za zemlju od oko 20 milijuna stanovnika. Drugi veliki problem je lišmanijeza, isto zarazna bolest. Najveći rizik za nju je u području sjevera gdje su također naši djelatnici i zahvaljujući upravo rigoroznim preventivnim mjerama do sada, koliko znam, je vrlo mali broj pripadnika ne samo nas nego općenito oružanih snaga liječio se ili se liječi upravo od lišmanijeze i od malarije. U kabulskoj zračnoj luci nalazi se i naš 4-člani medicinski tim koji radi zajedno s kolegama iz Albanije i Makedonije u sklopu Češke poljske bolnice. Na usluzi su uvijek i svima. S hrvatskim policajcima u misiji su i 2 vojno-policijska psa zadužena za otkrivanje eksploziva i narkotika. Njihova je zadaća i pregled bazara u sklopu kampa na kojemu prodaje lokalno stanovništvo. Jedino s njima nema cjenkanja.
Jedna od povremenih ruta nadzora je i glavna prometnica prema Pakistanu. Tim putem stiže glavnina logističke opreme za misiju, ali i za sam grad. Gužve i kolone su uobičajene, vozačko umijeće upitno, a šaroliki kamioni pretrpani što stokom, što ljudima. Sjevernije od Kabula u Mazar-i Šarifu nalaze se pripadnici 4. gardijske brigade. Njihova je baza multinacionalni kamp Marmal, a zadaća osiguranje šireg područja oko kampa i obližnje zračne luke. Viktor 3, Viktor 4, prema ovo 5-2. To ne je zadaća. Znači držati razmak, kolonu. Dobro, prođi. Ophodnja kreće sjeverno od kampa. Pustinska prašina tjera da se maramom zaštiti lice. Odredište im je strateški važna točka s koje se pruža pogled na područje unutarnjeg prstena kampa. Važno je uočiti svako sumnjivo kretanje prema kampu i zračnoj luci.